Majčino je mlijeko bez sumnji idealna hrana za novorođenče. Do dobi od otprilike 6 mjeseci djetetu nije potrebno ništa osim majčina mlijeka. No dojenje je i mnogo više od hrane. Komunikacija majke i djeteta, razmjena ljubavi i topline, sigurnost i nježnost. Kad su najgladniji, to nije samo hrana. To je neopisivo zadovoljstvo i utjeha tog sisanja i bliskosti sa nekim s kime su još vrlo blisko povezani. I to se ne može riječima opisati, može se možda doživjeti. Ne znam, meni je to jednostavno predivno. Znam da sam mu samo ja dovoljna da bude sit, zadovoljan, nasmiješen i sretno dijete. Ushit i veselje i blaženstvo i opuštenost i zadovoljenje temeljne potrebe. Osjećam se kao da mu stalno poklanjam, svakodnevno da mu poklanjam nekakav poseban dar. Ja kad god se sjetim dojenja, meni uvijek smiješak na ustima. Je li dojenje lako? Jednog dana kad se uhodate, naučite kako dojiti i snađete se u svemu s djetetom. Onda da, onda postane lako. Ali iz početka, prvih dana, može biti i drugačije. Naročito ako su vas uvjeravali da možda nećete imati mlijeka, što je pogrešno jer gotovo svaka žena može imati mlijeka kad postane majka, i pobudili u vama strah i sumnju da vaše tijelo nije sposobno za nešto takvo. Mnoge žene oko vas govore da nisu uspjele i od njih stvarno ne možete očekivati pomoć i dobre savjete o dojenju. U trudnoći vam sa svih strana dolaze suprotne poruke da baš morate dojiti jer je to najbolje i najzdravije za dijete, a vrlo je malo konkretne pomoći i objašnjenja kako i što raditi. Onda dođe i prođe porod. Vrijeme nakon poroda često je samo po sebi teško i zahtjevno. I tada još kao da se očekuje da znate što s tim mlijekom u dojkama koje nekad teško ide van, što s djetetom koje plače, što s djetetom koje spava, sa samom sobom, s boli, s poteškoćama oko dojenja. Kako biste i znali ako vam netko ne pokaže? Ako vam ne daju prave savjete i podrže vas? Ako ne vjeruju zajedno s vama da vi to možete? Mnogim ženama iz početka zna biti prilično teško. Najteži su početci. Dojenje jest jednostavno s jedne strane i prekrasno i prirodno, a s druge strane taj sam početak je prilično čupav i naporan i treba ga izdržati. Znači u tom smislu nije dobro da si totalno sam. Ali općenito, je li lako imati i odgajati dijete? Je li lako završiti školu, biti u braku, imati prijatelje? Ipak sve nam to uspijeva i donosi mnoge sretne neprocjenjive trenutke. Oko svega lijepog i dobrog treba se potruditi, a često nam trebaju i drugi ljudi koji će nam pomoći ili barem biti uz nas. A oko dojenja se zaista vrijedi potruditi. Dojenje je jedna od najvažnijih stvari koju možete dati svom djetetu, ali ono je i vještina koja se uči. Može potrajati i do 2 mjeseca da se uskladite i da dojenje profunkcionira. Dojenje se oduvijek učilo metodom pokušaja i pogrešaka. Savjeti i iskustva prenosili su se sa žene na ženu. No danas je znanje o dojenju iskrivljeno nizom mitova i pogrešnih savjeta koji majke znaju vrlo zbunjivati. Rješenja problema i poteškoća u najvećem broju slučajeva postoje. Potrebno ih je samo prepoznati. Uz nedostatak podrške u ključnim trenucima i manjak majčina samopouzdanja, mnoga dojenja završe i prije nego su to majke odlučile ili željele. Velika većina žena bi mogla dojiti svoju djecu. Više od njih, 95%, bi danas moglo dojiti svoju djecu da ne postoji kultura nedojenja koja je u zadnjih 50 godina smanjila njihovo samopouzdanje i svijest o tome da su sposobne prirodno hraniti svoju djecu na prsima.
Prije je ta podrška bila osigurana u većim obiteljima gdje se prenosilo znanje o dojenju sa starijih ženskih članova obitelji na mlade majke. Međutim, danas takva obiteljska potpora izostaje. Često smo osuđeni na naše male nuklearne obitelji u kojima smo zapravo po cijele dane sami sa djetetom. Kad sam rekla televiziji da dojem djete 3 godine pa sam ostali psihologu. Pa nažalost, U ovom filmu želimo vam pružiti dovoljno ispravnih i važnih informacija o majčinom mlijeku i samom dojenju, kako bi vaš izbor dojenja i postupaka pri dojenju bio temeljen na činjenicama, a ne mitovima i pogrešnim savjetima. Želimo vam dati prve važne upute kako početi, kako se nositi s mogućim problemima, što poduzeti u različitim situacijama i kako biti sigurna u sebe, opustiti se da biste vi i vaše dijete mogli što više i dulje uživati u ljepoti i dobrobiti dojenja. Majčino mlijeko je namijenjeno prehrani ljudskog dojenčeta. Svi sisavci proizvode mlijeko prilagođeno svojoj vrsti, pa tako i žene proizvode mlijeko namijenjeno zadovoljavanju potreba djeteta u prvim mjesecima života. Apsolutno najbolja hrana za našu dojenčad. Živa tvar koju proizvodi majčin organizam, koja se mijenja sukladno potrebama djeteta. Ne najbolja stvar za dijete, nego jedina stvar koja odgovara u stvari u potpunosti. Dakle, mi smo dio jednog velikoga svijeta sisavaca i svaki sisavac ima najbolje mlijeko za svoje mladunče. Tako je to i kod čovjeka. Mi moramo početi vjerovati prirodi. Kao što možemo roditi svoje dijete, tako ga možemo i dojiti. I tako i naše tijelo može proizvesti mlijeko koje je najbolje za to naše dijete, koje je totalno prilagođeno našem djetetu. Od prvog dana, količinom i sastavom. Mame mogu biti zbunjene raznim informacijama o lošem, o vodenom mlijeku. Tako mlijeko ne postoji. Svako majčino mlijeko je prilagođena prehrana za njeno dijete. Tako mama treba dobiti informaciju da lošeg majčinog mlijeka nema. Prvi komentar koji je bio ne baš pozitivan je bio neposredno možda 5-6 dana nakon rođenja moje kćeri, a bio je vezan za to da ne dobiva dovoljno na težini i da možda moje mlijeko nije dovoljno jako masno zbog moje prehrane koja je vegetarijanska. Imala sam jedan osjećaj blagog bijesa zašto to govore općenito ženama ili zašto mi to govore. Znam da to nije točno, ali svejedno sam se osjećala nekako povrijeđeno i obeshrabreno. Međutim, pokazalo se poslije da je njen položaj bio jako slab i da ona nije jednostavno dobivala dovoljno mlijeka i da je to polako išlo. On, na primjer, je od mame koja isto ima takvu prehranu, ali je za 2 mjeseca podvostručio svoju tjelesnu težinu od rođenja. Dakle, ista prehrana mame, ali 2 različite bebe koje imaju različiti ritam rasta. Majčino mlijeko nije jednakog sastava na početku laktacije i prema zrelijoj laktaciji. Na početku imamo mlijeko koje se stvara prva 4 dana, koje se zove kolostrum, i ono je po sastavu sasvim drugačije od mlijeka koje je prelazno, koje se stvara između 4. i 14. dana i onoga zrelog mlijeka koje se stvara nakon 14. dana života. Kolostrum, to je gušće, žučkasto i više kalorično mlijeko koje se stvara u kapljicama i izlazi iz dojke u kapljicama. Nakon toga, između 4. i 14. dana poslije poroda, počinje se stvarati prelazno mlijeko. Ono je nešto malo rijeđe od kolostruma i prilagođeno je rastu i razvoju djeteta u tih prvih 14 dana poslije poroda.
Nakon 14. dana počinje se stvarati zrelo majčino mlijeko koje je plavkasto, vodenasto, slatkasto i sasvim drugačije od kravljeg mlijeka. A isto tako žene koje su rodile prijevremeno imaju drugačije mlijeko od žena koje su rodile na vrijeme. Majčino mlijeko ima masti, bjelančevine, ugljikohidrate, različite druge zaštitne tvari, faktore rasta, stanice, imunoglobuline i mnoštvo drugih tvari koje su nam manje ili više poznate. Majčino mlijeko je bolje iskoristivo. To možemo vidjeti i na primjeru željeza. Željeza u majčinom mlijeku ima manje nego u adaptiranom mlijeku, ali je ono daleko bolje iskoristivo zbog toga što u majčinom mlijeku ima jedna tvar laktoferin koja omogućuje bolje prisvajanje željeza i manje anemija, odnosno slabokrvnosti u djece koja su hranjena majčinim nego adaptiranim mlijekom. Majčino mlijeko je lakše probavljivo, ono se zadržava u želucu otprilike oko 2 sata za razliku od adaptiranog mlijeka koje se zadržava 3 sata i zbog toga je potrebno učestalije dojiti nego li ih hraniti umjetno. Osim toga dokazano je da djeca koja se doje imaju bolji kognitivni razvoj i uspjeh u školi. Niti jedan drugi pripravak ne može osigurati optimalan rast, razvoj i zdravlje dojenčeta. Upotreba nadomjesnih pripravaka nosi određene zdravstvene rizike. Danas u stvari naglasak nije više na prednosti dojenja jer to se zna i uostalom dojenje je normalno i ne treba to opravdavati, nego se danas naglasak sve više stavlja na rizike vezane uz davanje nadohrane, kao što je poznata izreka, korištenje nadomjesnoga za majčino mlijeko je najveća nekontrolirana pokus u povijesti i tek sada štetne posljedice toga postaju vidljive. Za razliku od djece koja se hrane adaptiranim mlijekom, djeca koja se doje rjeđe obolijevaju od različitih bolesti. To je zbog toga tako što majčino mlijeko ima različite specifične i nespecifične tvari koje djeluju zaštitno i štite dijete od obolijevanja od tih bolesti. Tako djeca koja se hrane umjetnom hranom, dakle adaptiranim mlijekom, češće obolijevaju od različitih zaraznih bolesti kao što su upale u mokraćnim putovima, upala srednjeg uha, različite otrovanja krvi i sepsa. A isto tako češće obolijevaju od sindroma iznenadne dojenačke smrti, dijabetesa tipa 2 i različitih drugih bolesti. A što se majke tiče, ne smijemo nju zaboraviti jer to se odražava itekako na zdravlje majke. Majke koje nisu dojele sporije se oporavljaju nakon trudnoće, imaju veću mogućnost krvarenja poslije poroda, odnosno razvitka anemije. Zatim zna se da te majke nakon menopauze također imaju veći rizik od osteoporoze. Imaju također veći rizik, dokazani veći rizik od raka grudi i jajnika. U postotku, ako smo dobro izračunali nekih 30%, manje šanse imam dobiti recimo rak dojke ako dojem duže od 3 godine. A za obitelj očito tu je veći trošak, veći gubitak vremena u pripravljanju tih nadomjestaka što oduzima vrijeme od ostatka obitelji, od ostale djece. Postoje i prednosti dojenja za društvo. Naime, djeca koja se doje rjeđe su bolesna, pa zbog toga njihovi roditelji rjeđe izostaju s posla, tako da društvo troši manje novaca za zdravstvenu zaštitu te djece ili za nadoknadu boravka roditelja uz bolesnu djecu. U Americi su izračunali da na zdravstvenoj zaštiti djece koja se doje uštede godišnje $3,6 milijardi. A i naravno za okolinu ima tu problema, treba sve te kantice, bočice odlagati, to se ne razgrađuje i to zagađuje okolinu. U prvih 6 mjeseci dojenje bi trebalo biti isključivi način hranjenja, kako bi dijete iskusilo sve njegove prednosti. Isključivo dojenje podrazumijeva hranjenje samo majčinim mlijekom, bez dodavanja čaja, vode, soka, mliječne formule, drugih mlijeka ili krute hrane. U prvih 6 mjeseci bi dijete trebalo isključivo dojiti, zato što je majčino mlijeko i dojenje zaista sve što djetetu treba.
Ono prvo vodenasto mlijeko najbolje utažuje djetetovu žeći. Nije potrebno dodavati vodu ni